Prijatelj kanala Power Computers. Bog gameri! Evo me u novom sljedećem videu, ali danas imam malo drugačiji video za vas. Sad, ako znate čitati i pročitali ste title, već znate što je. A ako ne, ovo će vam biti iznenađenje. Slime Rancher Noob vs. Pro. Pa? Ajmo samo u video pa da vidimo kako Slime Rancher igra Noob, a kako Pro. Thank you.
Thank you.
I, gameri, kako vam je bio ovaj zanimljivi video? Da li vam je bio zanimljiv ili ne? Ako je, možete baciti like. Sad ste vidjeli kako Slime Rancher igram noob, a kako pro. Pa, ako vam se svidio, bacite like, shareajte, komentirajte, a možete se i subati na moj YouTube kanal, stisnuti zvonce, kako ne bi propustili niti jedan drugi zabavni video. A možete me zapratiti i na Instagramu i na Facebook page-u. Imamo i gamenoel.com stranicu, našu stranicu, na kojoj možeš kupiti merch. Naše majice, ima i šalica, ima maska za mobitel, sve i svašta. Ali, tamo ima i besplatnih online igra. Što znači, ako si ne možete priuštiti kupiti igru, možete ići na našu stranicu i tamo možete igrati besplatne igre. Koliko god želite, ima ih prek 1000. I možete se zabavljati. Ali, imamo i prijatelja kanala, jel ti ga sponsor? Power Computers. Sad, na njihovoj stranici pc1.hr imate 2 kupon koda za popust. Ima hashtag GameNoel5 sa kojim dobite 5% popusta na apsolutno sve proizvode u njihovom dućanu i hashtag GameNoelMarvo za 15% popusta na sve njihove Marvo proizvode. A mogli bi se i joinati na moj YouTube kanal jer to je ogromna podrška i tako ja mogu izbacivati sve više i više videa, a i to mi je jako, jako lijepo vidjeti takvu podršku. Vidimo se drugi put. Bok!